Što smo znali, više ne vrijedi. Što nas je brinulo, više ne postoji. Što smo učili, više se ne pita. Što se uči danas, još jučer nije postojalo. Mi smo čudo evolucije. Znamo sve jezike. I možemo biti na više mjesta u isto vrijeme. Možemo se javiti svijetu iz stratosfere i snimiti svjetski glazbeni hit iz dnevne sobe. Imamo nove oblike druženja, dijeljenja, navijanja, izražavanja. Mi smo novi oblik života. Ne želimo pločicu koju nosimo u džepu zvati telefon, jer njome najmanje telefoniramo. Za nas su telekomi stvar prošlosti. Treba nam netko tko razumije svijet kojem mi već pripadamo. Zato, bye bye telekomi. VIP od danas postaje A1. Naš vodič kroz nove oblike života.